Izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković ocjenila je da je privođenje Vesne Medenice važan i hraban korak novog specijalnog tužioca, ali da je pitanje kako će dalje teći postupak protiv Medenice, da li će biti zadržana u pritvoru i hoće li biti podignuta optužnica. Ćalović-Marković je za Novu M podsjetila da je upravo Medenica birala kadrove u vrhu pravosuđa i sudstva i da će biti zanimljivo vidjeti da li će sudija za istragu odrediti njeno zadržavanje, jer, kako navodi, sasvim sigurno može da utiče na svjedoke, postupajuće sudije i pojedine sudije za istragu. Znamo da Vesna Medenica može da bude vrlo nezgodan svjedok za mnoge ako odluči da progovori, uključujući neke i koji danas obavljaju neke od najviših državnih funkcija. Vidjet ćemo kojim putem će poći, da li će pratiti stope Svetozara Marovića, ćutati i čekati da se farsično odigra postupak, ili ćemo konačno vidjeti nešto drugačije od našeg pravosuđa, rekla je Vanja Ćalović-Marković.